bih rekao može očekivati tamo u kasnu jesen. Koliko ćemo morati u njega ugraditi novaca za povećanje plaća u javnom sektoru? To nisam siguran. Ćemo informaciju saznati nakon razgovora sa svima onima s kojima moramo razgovarati. Ali drago mi je što ste spomenuli ovo, dakle ovo je prvi rebalans koji je bio tehničke prirode, rebalans u koji smo ugradili i one odluke vlade i sve što smo učinili u razdoblju od donošenja proračuna pa do sada, s obzirom da je situacija još uvijek neizvjesna, s obzirom da mjere koje smo donijeli traju do rujna, možemo očekivati ako se situacija neizvjesna nastavi, ako vlada bude donosila nove mjere, a svakako znamo da će već biti potrebno i preraspodijeliti onaj preostali dio koji je prikupljen iz dodatnog poreza na dobit, svakako možemo očekivati onda krajem jeseni još jedan rebalans. Dakle, to također evo mogu odmah najaviti da to opet ne bude pitanje hoće li to biti nešto neuobičajeno ili izvanredno. Evo, pratimo situaciju, fiskalna politika je stabilna, dobra i naravno činit ćemo sve ono što bude potrebno kako bi osigurali stabilne uvjete za rad naših poduzetnika, gospodarstvenika, ali i život našeg stanovništva i u skladu s tim ćemo donositi odluke i prema potrebi ugrađivati i u budući rebalans. Imamo sredstava za to, svakako da nemamo sredstava ne bi to činili, svakako očekujemo i nastavak razgovora sa svim sindikatima, mi smo to i očekivali i takav je bio i dogovor da ćemo razgovore te nastaviti, tako da očekujemo da će naravno i rashodi za plaće zaposlenih u javnom sektoru rasti, međutim, s obzirom da nemamo informaciju koliko, u kojoj mjeri, kojim tempom, nismo to obrađivali sada u ovoj rebalans. Dakle, kada budemo znali te sve informacije i kada budemo iscrpili sve one mogućnosti koje imamo na raspolaganju za obavljanje određenih rashoda našim internim preraspodjelama, tada ćemo najaviti i ići u novi rebalans. I još je ustavna tužba, neke su od sindikata podnijeli ustavne tužbe, počeli se onda i to uzimati u obzir, s obzirom da možda odluka bude takva da se ne može zakon o radu ovako primjenjivati. Pa nezahvalno je odgovoriti bilo što na ovo pitanje, s aspekta naravno ministra financija. Ja vam moram reći da se još uvijek, ajmo to tako reći, upoznajem sa tim sustavom i sindikalnom scenom. Ja nisam imao ni informaciju, odnosno nisam donedavno ni znao da netko iz carinske uprave može ući u sindikat policije. A mora? Ma sve je jasno to, da. Tako da meni se to učinilo kada sam prvi puta za to saznao kao jedna nedorečenost možda sustava na kojoj bi trebalo dalje raditi. To je u biti sve što mogu u ovom trenutku reći. Ako imate nekakvih dodatnih pitanja na tu temu, mislim da bi bilo dobro da ih iskomunicirate sa ministrom Piletićem, on će puno više o tome znati. Mislim, sve je u redu, radi se samo o tempu i dinamici naših obaveza koje su prilično intenzivne. Predsjednik se jučer vratio iz Reykjavika, nakon toga je bio u Karlovcu, nakon Karlovca, ako se ne varam, bio u Bledu, nakon Bleda smo imali uži kabinet u vladi koji je potrajao do kasno, dakle radimo jako puno i radi se samo o tome da postoji određeni prioriteti u smislu komunikacije i prezentacije svih detalja. Ja sam to već i spomenuo, dakle red je prije svega to iskomunicirati sa svim članovima vlade do u detalje, pa onda i sa predsjedništvom stranke, vodeće, dakle, pa onda i sa predstavnicima parlamentarne većine i nakon toga predstaviti javnosti, samo se o tome radi, sve je spremno, nema nikakve se izmjene posebne tu ne događaju, kada budemo to predstavili sve sljedeći tjedan će to svakako biti. Planirali smo u ponedjeljak, ali s obzirom da imamo evo i ISM konferenciju, Europski stabilizacijski mehanizam, dolazi nam i gospodin Gramenja koji vodi tu instituciju, to će biti prilično značajan događaj za Republiku Hrvatsku. Utorak isto tako ispunjen aktivnostima, tako da trudit ćemo se u prvoj polovici tjedna to učiniti, ako ne učinimo odmah na početku tjedna, da ne mislite opet da se eventualno nešto izvanredno dogodilo ili da postoje bilo kakve poteškoće, samo je stvar u timingu i obvezama koje su prilično intenzivne u zadnjih. Imate li procjenu koliko će iz proračuna za iduću godinu ići na ovaj dio koji će država iz proračuna financirati manjka u mirovinskom stupu, prvom mirovinskom stupu? Pa evo, da ne ispane da vam nisam otkrio ni jednu novu informaciju, a zanimljivo je kako me svaki puta ovako na predsjednici pitate i svaki put vam ja pomalo nešto kažem. Da, evo, neka bude onda nova ekskluzivna informacija za danas i da tu stanemo onda sa današnjim odgovorima vezano s poreznu reformu, da je procjena kako će bez bilo kakvog uračunavanja i prognoziranja koliko bi eventualno jedinice lokalne samouprave mogle smanjiti one stope poreza na dohodak, dakle samo ono što je poznato, a odnosi se na
povećanje iznosa osobnog odbitka i odbitka za uzdržavane članove i rashoda u mirovinskom sustavu s obzirom na onaj izdatak koji sam predstavljao. To će biti recimo rashod na godišnjoj razini od oko 400 milijuna eura.